tko će se izvući iz čvrstog stiska križevačke obitelji Kogl. Oni su najjača obitelj u Lijepoj naše. Otac, majka i dvoje djece prvaci su Hrvatske u obaranju ruke. Tata Dražen, glava familije i svjetski prvak, a Biga Glazda je automehaničar s najjačom rukom na svijetu. Obitelj Popaj, kako im od milja tepaju, trenutačno se priprema za svjetski kup u obaranju ruke. Kako im ide, provjerila je Marija Pajić. Upoznajte Koglove. Na prvi pogled možda djeluju kao tipična obitelj iz Križevaca, no biceps odaje sve. Upravo su oni najjača hrvatska obitelj. Dražen, Blaženka, Marko i Mihaela. Svi redom prvaci su u obaranju ruke. Posljednjih nekoliko tjedana intenzivno treniraju kako bi na svjetskom kupu u svibnju na Zagrebačkom Cvjetnom trgu opravdali titulu najboljih. Sve je počelo prije 6 godina, kada se obaranjem ruke bavio samo otac Dražen. S godinama hobi je postao pravi obiteljski posao. U početku su oni išli sa menom, ne iskoristili smo recimo natjecanje u Splitu, ajde budemo ljeto je pa odmah iskoristimo za kupanje mora i tako. S vremenom su one vidjele da je postojale su i žene koje su se natjecale, pa su probale i one obarati i tako je to sve počelo. Išli smo bili smo u Bugarskoj, Litvi, Slovačkoj, Poljskoj, Češkoj, Italiji, Mađarskoj, prošli smo dosta u zadnjih 5 godina. Da Koglovi imaju dovoljno zaliha špinata, slanine i graha, svakodnevno se brine majka Blaženka, domaćica, ali i višestruka prvakinja. Isto treniram sa dečkima, naravno, sve teško je, dižem utege, nije baš lako, ali bez toga ne možete jednostavno se javiti nigdje. U ovaj neobičan i ne tako popularan sport zaljubila su se i njihova djeca, Marko i Mihaela. Bilo mi je super gledati tato kako se bavi tim sportom i ja sam se odlučila baviti isto. I šta onda vježbaš s mamom? Da, i sa bratom i sa tatom. Treninzi su 2-3 puta tjedno, ostalim danima s utezima, sparing treninzi za stolom, posebne tehnike i tako. To je uglavnom trening obaranja. Sad sin je u dobroj formi, ja moram jako dobro paziti na sebe, a ne na njega dok sa njim obaram. Garaža koja je preko noći pretvorena u sportsku dvoranu doslovno puca od količine medalja, a anegdota s putovanja i natjecanja je mali milijun. Išli smo na svjetsko u Poljsku, 22 sata bez prekida sam vozio kombi i drugi dan sam postao svjetski prvak. Srećom, bolje u ovoj obitelji ima na pretek, jer Koglovi neće stati dok vlastitim rukama ne pokore cijeli svijet. Bolje za